Bolji poklon za 20. rođendan turističke zajednice Velike Gorice njeni djelatnici nisu mogli dobiti. Otvaranjem turističko-informativnog centra, smještenog u središtu grada, turisti i ostali putnici i namjernici u buduće će na jednom mjestu moći doznati sve informacije potrebne za upoznavanje ovoga turopoljskog bisera. Sad smo napokon u pravom centru Velike Gorice, staroj povijesnoj jezgri i sve ono zapravo što turistička zajednica već dugi niz godina radi u smislu informiranja i naše javnosti, ali i posjetitelja, mi smo radili i do sad. Ali sad radimo na novoj lokaciji koja je najprimjerenija uz sam muzej Turopolja. Znači, stvaramo prepoznatljivo središte grada i mjesto koje će biti ishodište za obilazak cijelog Turopolja. Svoje prostor u centru za posjetitelje našla i turistička zajednica grada Velike Gorice. U povijesti, od kada je Velika Gorica imala svoju turističku zajednicu, dakle, mi nikad nismo imali svoj dom. Eto, tako da danas ovo je dom turističke zajednice. Mjesto i centar ne samo turizma, nego i gospodarstva, pa naše povijesti, sadašnjosti i budućnosti. Dakle, ovdje će biti na jednom mjestu fokusirano sve ono što će biti raspoloživo onim putnicima koji će doći ovdje ciljano ili će biti u prolazu ili svima nama koji živimo u Velikoj Gorici, dakle za sve one informacije koje će biti od društveno-turističkog i drugog sadržaja. Zamišljen kao multimedijski prostor, centar će biti mjesto u kojem će se organizirati gastro događaji, izložbe, predavanja i druga događanja s motivima Turopolja. Moći će se osjetiti turopoljska šuma, dakle osjetiti turopoljske vode, popiti turopoljsko vino, kao što sam rekao, pojesti turopoljski sir ili na neki bilo drugi način uz toplu turopoljsku, kajkavsku ili bilo koju drugu riječ ili pjesmu doživjeti što sve ovaj kraj nudi. Centar za posjetitelje prostirat će se na 550 četvornih metara podijeljenih na tri razine, a njegova vrijednost je 6 milijuna i 200 tisuća kuna. Nakon unutarnjeg uređenja, čiji se dovršetak očekuje krajem proljeća iduće godine, ta će se brojka povećati za 2 milijuna kuna. Očekujemo već početkom godine da se i ugostiteljski dio našeg objekta koji je iznajmljen, da se uredi tako da će naši sugrađani osim ovih sadržaja koji će se ovdje moći konzumirati, dakle da se mogu onda osvježiti ili družiti putem i tog prostora. Prije 10 godina Velika Gorica je bilježila 10.000 posjetitelja. Danas je ta brojka znatno viša. Ovu godinu završavaju sa 40.000 noćenja, ostvarenih u 50 objekata privatnog smještaja. Mi ovog trenutka u Velikoj Gorici imamo 4 hotela koja posluju. Idući tjedan se otvara 5. hotel u Rakarskoj ulici, a najava za početak proljeća je za još jedan 6. hotel u Kolodvorskoj ulici. Sve su to kvalitetni smještajni kapaciteti. Brojni su velikogorički turistički aduti. Od bogate materijalne kulturne baštine, drvenih kapela i starog grada Lukavca do manifestacija poput svepoznatijeg turopoljskog fašnika i festivala Ruža. Kvaliteta Centra za posjetitelje je upravo to da na jednom mjestu predstavimo sve to što imamo. Otvaranje Centra za posjetitelje posredno bi trebalo doprinijeti i razvoju lokalnih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. U narednim godinama naglasak će uz razvoj cikloturizma biti i na razvoju domaće gastro ponude. Što se tiče obiteljskog smještaja, tu smo dobri, imamo 50 subjekata koji se bave pružanjem usluge smještaja, ali nismo još uvijek dovoljno razvijeni na području ruralnog turizma. Mislim da nam tu predstoje aktivnosti. Velika prednost Velike Gorice je njen položaj blizu glavnog grada. Zagreb posljednjih godina bilježi značajan porast broja turista i noćenja, a velikogoričani se nadaju da će dio tih turista uspjeti privući u svoj grad. Tijekom otvaranja turističko-informativnog centra dodijeljena su i priznanja zaslužnim pojedincima, ustanovama i tvrtkama. Nagradu je među ostalima dobila i Ružica Rašperić, bivša dugogodišnja direktorica turističke zajednice Velike Gorice. Prema strategiji razvoja turističkog razvoja Zagrebačke županije do 25. i prema, vidjela sam, strategiji razvoja grada Velike Gorice, u programu 13, u županijskom programu 13 razvoja destinacije, turistički informativni centri su jedni od najvažnijih za uopće poticanje razvoja destinacije. Dakle, u turističkim centrima možemo i dijeliti informacije i dočekivati goste, možemo imati edukativne programe i naravno raditi neke komercijalne usluge kao što je prodaja suvenira i domaćih proizvoda. Početak ljetne sezone Velika Gorica dočekat će uz novi, moderno uređeni i suvremenim turistima prilagođen centar za posjetitelje. Biće to početak nove stranice u razvoju turističke priče grada u srcu Turopolja.